Sve češće u posljednje vreme se ljudi za neki svoj problem javljaju i raznim nadrilekarima, i šamanima, i svima onima koji možda mogu da im pomognu, ali da vidimo, jedna od najvećih tema je da li takva vrsta lečenja i možda pomoći može pomoći ženama da zatrudne. Ovde nas u ovom trenutku zanima šta kaže zvanična medicina. Da li zaista nešto sa ovog stola može pomoći više nego što može prava medicina da pomogne nekome ko ne može da ostane u drugom stanju? Ovoga jutra su sa nama profesor dr. Dušan Protić, ginekolog, i Nedeljko Dražić, Neđa, naš dragi. Dobrodošli, dobro jutro. Meli mag. Neđa nije ginekolog, ali voli da pogleda. Voli da bude i diskretna. Reče svoje, ipak... Čekaj, Neđo, šta je ovo? Ovo radiš sa ovim ogledalcom ginekološke preglede. Ne radim to, ali radiš ti. Znači, imaš ogledalo sa dvije strane. Kako možeš da privučeš nekoga, ti gledaš u jedno, on u drugo i ne znaš šta će biti. Vidit ćemo rezultat. A ako gledam u kameru s jedne strane, u drugo? Naprimjer, majka koja ima djecu, uvijek treba nešto imati. Ajmo se, nećemo neku filozofiju, nego da se sjetimo šta su naši babe i djedovi radili prije. Znači, nije ništa novo. To je sve staro, samo se ponavlja. Neko na jedan način, neko na drugi i sve. Znači, prije se primjenjivali ljekovito bilje, molitve, bajanje i igra oko vodenica i tako. Ja mislim da sam ja pozvao jednu ozbiljnu emisiju da malo vidimo šta kaže nauka. To bajanje... Čekaj, može da se baja? Ne, to da vam kažem nešto. Mi smo ozbiljni ljudi, bavimo se ozbiljno naukom i danas se ulažu jako mnogo znanja, mnogo truda, otkrivaju se novi načini, nove tehnike, jer... Ginekologija je jedna multidisciplinarna nauka u kojoj učestvuju i endokrinolozi, i ginekolozi, mogu da učestvuju radiolozi i tako dalje. Ima jako mnogo nefrolozi, dakle ima 1001 razlog steriliteta. Naravno, da kažem, velike su danas muke lečiti taj sterilitet i mnogo puta mi sami dođemo u situaciju da ne znamo, utvrdimo da je sve u redu, ali ne mogu da parovi ostanu trudni. A da li se nakon toga dogodilo da kada utvrdite da je sve u redu, parovi dugo ne mogu da dobiju potomstvo i na kraju se odluče da dođu, na primjer, kod neće? Da li ste imali slučaje da nakon ovog konjskog repa ili nečega neko zatrudni? Ja sam u mojoj praksi od 45 godina koliko se bavim ovim poslom imao slučaja, evo uzmite samo prvo ako pitate na bilo kojoj klinici koja se bavi vantelesnom oplodnjom, da pojedini parovi ne dočekaju to, nego ostanu slučajno prirodno u drugom stanju. Da li je to pod uticajem neke magije? Ne. Da vam kažem, jednostavno, pitanje steriliteta može da bude i mentalna stvar, preterana želja za decom kod parova koji su potpuno normalni, znači potpuno zdravi može da bude. Ja ću vam ispričati jedan slučaj kad sam radio u Mišovića bolnici, bio sam mlad lekar, bio je par od 9 godina koji nisu mogli da imaju decu. Bili su na svim mogućim ispitivanjima i odluče da usvoje dete iz Večanske ulice. Bili su negdje u aprilu, izabrali su neku devojčicu i ajde spremili su sobu i tako dalje, odu na more u avgustu rasterećeni, pa su rešili veliki problem i ona se vrati trudna sa mora. Dakle, da je bila kod nekoga, da je bila u nekom manastiru, ispalo bi da je neki manastir pomogao, da je bila kod nekog šamana, ispalo bi da je neki šaman pomogao. Neću, šta vi kažete na ovo sada, je moguće? I šta još? Ona se porodila, posle godinu i po dana, ja sam bio dežuran, hitna pomoć nju dovodi, imala je vanmateričnu trudnoću, prokrvala u stomak 2,5 litra, spasili smo joj život. Dakle, ta žena je mogla da ostane. Šta je bio uzrok njenoga toga steriliteta? Najverovatnije možda preterana želja za decom. Imate 1000 slučajeva, ono što kažu, ne ide svako seme u svaku zemlju, imate bračne parove koji se razvedu, svako dobije, ali jedno s drugim ne mogu. Dakle, i onda odu kod nekoga, na primjer, ispade taj pobere lovorike, a mi koji se trudimo, koji provodimo možda i 1000 sati sa određenim parovima, gde učestvuje timovi lekara da utvrdimo sterilitet, da izlečimo. Ispado smo, to niko neće da spomene, ali jedan slučaj koji je neki. I još nešto ispričat ću vam, iz Novog Sada je bio neki čova koji je određivao pol. Šta je uradio? Mangupska stvar, pošto ja u te mangupe 95% verujem u narodnu medicinu. Ne, ja mangupima verujem. Ali pa slušajte, znate što je čovjek radio? Čovjek je, idete vi kod njega i tražite pol. I on vam kaže, jedi to i to, dobit ćeš to i to. I sad on vam kaže muško, a tamo u svoju knjigu zapiše žensko. I kad vi dođete, kad ste porodili, dođete nezadovoljni, on otvori svoju knjigu, pa je opiše žensko, kaže ovdje, ja sam rekao da će biti žensko. A kad je muško, neće niko da mu dođe, svi ću da kažu u redu. Ali doktore, mnogi optužuju ginekologe, doktore, kao i bele i crne magove, razne šamane, da oni pripomognu u tim situacijama kad ne mogu da dobiju decu. Da i ličnim primjerom pripomognu. Da vam kažem nešto, nemojte vi ono što je nekada bila fama da su banje postojale gde su bili garnizone pa su žene išle u banju na banjsko lečenje i tako dalje. Ima toga, pa kažu da se i ginekolozi time bave. Pa da vam kažem nešto, u svakom poslu ima, u svakom žitu ima, kardiolozi. U svakom žitu ima kukolja, ali ja neću da... Nije to loše, bitno da za trudne da nema bele kuge. Ako ćete tako, onda ima neka statistika... Ako treba humanitarna pomoć... Čekajte, svako treće dete po nekoj statistici nije tatino. Prema tome, to su radili... Ma kako može otac da zna ko je čije dete, jedva da majka zna? Po čemu možete znati... Dobro, medicinu, ja sam lekar, kolege smo i tako. Znači, upoznat sam sa tim, ali ima neke pojave. Pojave koje ne možemo nikako objasniti. Znači, svaki koji ima problem sa sterilitetom, ako nemaju 2 godine, trebaju da se obrate lekaru. 6 meseci mi čak kažemo u braku. Tačno znači da izvrše sve analize zbog čega je uzrok. Kako ti rešavaš to, Neđo? Ovako, imam iskustva, mnogo rezultata. Konjski rep. Ovo je neki konjski rep. Postoje energije, ja svakome kažem, ne morate, odite kod doktora da izvršite pregled i posjećujte Božje hramove. Tako da, uz Božji blagoslov, zatrudnite, odete na Svetu Goru, pojedete grožđe, nešto i mnoge su se vratile. Kakva Sveta Gora kad ne mogu žene damo neđe? Ne, ovdje neko donese grožđe. Da vam kažem, ako je negde zapušeni jajovodi, tu ne pomaže niko. Ako ima, recimo, te policične jajnike gde ne može da ima jajnu čeliju, imate devojčice od rođenja, šta je Levenštalov sindrom koji se javlja kod plodova. I danas posebno, šta je problem? Danas je posebno problem hrana koja je puna hormona, gde pogledajte da, ja sam imao slučaj, gde devojčica sa 6 godina dobije menstruaciju, gde beba, gde je žena pre 2,5 meseca rodila devojčicu sa cistama na jajniku. Dakle, danas je hrana... To je posljedica osiromašenog uranijuma. Da vam kažem, sigurno je jedna stvar. Pogledajte, danas imate jako mnogo mladih ljudi koji su gojazni iz tog razloga što je hrana opterećena sa hormonima. Posebno, ja sam veoma pazim... Pa da vam kažem nešto, mi ne moramo da uzimamo njihovo. Ja ću vam ispričati, pre neki dan jedna moja prijateljica apotekarka mi ispriča slučaj, bila neka bakica koja nje dolazi i svaki 20-tak dana uzme po 2 kutice kontraceptivnih tableta. I bakice uzima. I sad posle 2-3 meseca pitanju apotekarka, kaže, vi ste fina baka, lepo što vodite, verovatno računa o svojim unučicama, da ne zatrudne, baka pazi na unučice. A ne, kaže sinko, ja to razmutim u vodi, stavim u špric i ubrizgavam u koren mog paradajza i krastavca. Baka na taj način hormonski rešava. Naprimjer, vi nekada streptomicin ste mogli da kupite onim bočicama od 1 grama. Danas imate firme koje prodaju to po 10 kilograma u ovima za hranjenje stoke, za hranjenje biljaka, za zaštitu... Ali neću, vi imate neke čajeve koje isto tako dajte da se to očisti. Vidite, ima medicina, zvanična medicina, imate u narodnoj medicini, imate dosta nekoliko tih travki Koje su božanstvene, koje su... Ima da vam kažem, sigurno, imate, evo, uzmite, postoji strava u narodu koja se zove očajnica. Evo to Đuro Bosnić postoji. Kakva očajnica, šta je to? To je jedna trava, zašto? To je za očajnice. Očajnica, zato što služi. Očajnica je, dobro, ajde reći. Za ginekologiju, da vam kažem, nešto koja raste u kamenitim predilima, vrlo je teško nju brati. I zašto se zove očajnica? Zato što su očajne žene koje nisu mogle da zatrudne brali nju. Ima to, ima virak, imate mediteranska trava, vitex agnus castus. Vrijesak. Imate nekoliko trava koji su jako dobre. Ali ovdje u Srbiji očajnicama preporučuju da dođu kod Neđe. On uvek ima neki čarobni lek za takve situacije. Neđo, mnoge slučajeve si ti reži. Mi možemo, vi nas pozovite jednog dana u humorističnu emisiju. Ne, ne, ovo možete. Imamo telefonsku ključinu. Evo, telefonsko uključenje gledalce. Možemo li ovako? Neđo, telefon. Zovu gledalce. Zovu, hoće da vas pitaju nešto. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Da li se čujemo se? Izvolite. Čujem, Zlato. Čujemo i mi vas, izvolite, u programu ste. A u programu sam? Da. Alo? Čujemo vas, slušamo vas, u programu se, slušaju vas i doktori Neđa. Jel želite nekome da postavite pitanje? A kome da postavim vama? Pa možete i meni, ali ovde su vam doktor... ginekologi i gospodin Neđe, ste hteli nekom od njih da postavite pitanje? Ne, htela sam da ispričam istiniti slučaj o neplodnosti. Slušamo. Molim? Slušamo vas. Imala sam koleginicu. Je li vama da pričam? Meni pričajte. Koleginicu s kojom sam oplakala svaku njenu menstruaciju. 19 godina nije mogla da nisu mogli dostanu, baš zbog želja što ovaj gospodin s leve strane priča. Doktor. Jer ja sam se kasno uključila, izvinjavam se. Dobro, samo vi pričajte. Molim. I išla je, ne znam gde nije išla. I na kraju on je otišao za Australiju, trebao da ide pre ovog zla našeg. Njemu su javili otac i brat da će se to nešto desiti. On je otišao za Australiju, ona nije htjela da napusti našu zemlju. Međutim, 3 meseca je bio tamo i nije mogao da izdrži bez nje, vrati se. I ode na more i kad su otišli na more, kad su se vratili, prva vest je bila da dođe da mi kaže da je ostala u drugom stanju posle 19 godina. Ja poštujem, ja sam učiteljica, radila 42 godine, poštujem i jednu i drugu stranu. I ovu drugu stranu imala sam prilike na mom sinu, ali ne razumijem da nas je svaki drugi kao Bog mu dao nekog dara ili svaki drugi zna da prorokuje. Ja kao dete znam da na 100 km od mog sela bila je samo neka babavida koja je živala u Adanji i koja je pomagala ljudima. A znam ljude koji su ostali bez dinara, idući, greota je što se vraćamo u prvobitnu zajednicu. Onda su morali da se leče sa travama, sa sve. Doktore, ja na svom rođenom sinu sam isprobala. Dobro, znači shvatili smo, hoćete da kažete da ipak neka standardna medicina je sigurnija, da svako je danas prorok, kogod hoće da bude. Neđu, je li to tačno? Medicina odrade svoje sve. Prvo, svaka gospođa koja ne može ostati u blaženom stanju treba da ode kod masera ili koja je što namještaju kukove, pod broj 1. Ako je zavaljena maternica ili što, to se mehanički može da napravi. Znači, centrira. I sve ostalo. Bitno je da je neko... Čekaj, doktore, bitno je da je neko za centrira. Pa nemojte da pričamo, pa nemojte da vam kažem. Čekaj, Neđa je idealan majstor da zacentrira. Puštao sam vas tako. Kao remonta automobila. Znači, bilo koliko ima rezultata... Kaže Neđu doktor da ne može tako. Čekaj, možeš ti da remontuješ svaku žensku? Može. Da, vidi se zašto je što. Pošto je meni tradicija preko 500 godina liječenja ljekovitim biljem. Moja je baba bila i babica i porađao sam, od 7 godina sam porađao s njom djecu. Vi ste... Čekaj, Neđo, kad si ti počeo da porađaš djecu? Od 7 godina kad sam navršio, išao sam s njim po smetovima u Hercegovini, ono gore. Gde si sve porađao djecu? I u Americi i suda i radi. Ok, sad, Možemo, medicina je medicina. Znači, što ti servira, ti to. Jel ti nađeš sebe? Prvo, ako vjeruješ u Boga, ti ćeš uspjeti. Ako ne vjeruješ u Boga, žabe ti je priču. Znači, domet je dovde, ne može ići odavde. Ali, Neđo, a kome Bog ne pomogne, tu si ti. Tu si ti sa svojom akcijom. Znaš šta, nikoga me nije slučajno. Ja kažem, ja stojim iza svega toga, jer ja radim u Americi sa nasom centrom, znači lekari i alternativa. Ja sam vidio da nije mi neko pričao. Mnoge lepe žene, kao anđeli, idu kao omađijane za tobom, kao kučići idu po terazijama. Ja ne znam čime ti njih držiš u pokoru. A možda ovim da li travkama, da li imaš ti neko tajno oružje. Ima pozitivne i negativne energije. Kad bi ja rekao koliko sam i vodio na neke stvari, na primjer koje podupljaju... I koje si navodio na neke stvari? Dobro, navodi se, predložiš, a onda to dalje. Ona pristane. Sad čekaj, ti imamo telefonsko ključenje, molim vas. Znači, ovaj čaj. Evo, ajde reci za čaj. Dajem po svim republikama što sam prije dao. Čekaj, taj isti čaj za Hrvatice i za... Ne, za sterilitet. Nije, posebno za Srpkinje, posebno za muslimanke. Za sve. I oni kažu da sam nacionalista, ja nikad nisam bio. I što koji se molim, ajmo ovako, neko kopije taj čaj... 400 puta nek pričaju Međugorje, Čitluk, Posušje, Grude, Mostari, Jablanica, Sarajevo i Srbije. Nek oni pričaju... Šta se može? Koliko je potrebno popiti tog čaja? Evo ovako, ovaj čaj, tu je kolega, mogu i njemu dati jedan... Neka i on popije. Dobro. Svaki muškarac može da zatrudi od ovog čaja. Pojačava ovulaciju žena i sterilitet. Zašto? Evo ga, 4 dana, kaže, poslije ciklusa, 4 dana piju 3 puta, znači jedna supena kašika se prelije sa 2 deci vode, stoji neko vreme, 30 minuta, 40 minuta i zasladite medom i pijete u gutljajima. Za vrijeme prije ručka i poslije ručka popijete mumio, one tablete. Koje tablete sad? Mumio. Šta su te tablete? To ti je ona smola, ona... Prirodna? Da, prirodna smola. Doktore, sve ovo što neđe priča ne može škoditi, čak i da se koristi. Onda nek odu kod kolege, 5. dan mogu seks, izvoli prijatelju, izvrši ginekološki pregled i vidiš rezultat. Vidite da vam kažem, mi govorimo o bračnom sterilitetu u kome učestvuje i muškarac i žena. Dakle, nažalost, danas je jako povećan broj ljudi, muškaraca sa smanjenom količinom spermatozoida, što je u svakom slučaju ishrana kojom danas mladi ljudi, kako se mladi ljudi hrane. Mi smo nekada, uglavnom ono ranije, uvek je bila žena ta koja je krivljena za sterilitet u braku i uvek se nekako prebacivalo, muškarci su nerado išli i zbog konzervatizma, Hercegovina, Crna Gora i tako dalje, to nije, muškarac uvek bio taj u pravu. Međutim, verujte mi da danas od 20 mladih ljudi, ovih dečaka između 18 i 22 godine, ako daju spermu na pregled, dvojica možda imaju dobru spermu, ovo sve je smanjeno. Dvojica imaju dobru? Možda, da vam kažem nešto. Ali doktore, tu je Neđa, za takve slučajeve Neđu, ti to rešavaš. Meni dolaze rezultati koje ja gledam. Ja gledam ljude. Je to zbog Viagre? Je to zbog Viagre? To je Viagra. Viagre uzimaju te dopune, ne treba mu energija, treba hrana. Danas mladi ljudi između 25 i 35 godina su najveći potrošači cijeli se Viagre. Zbog svoje nesigurnosti i zbog načina ishrane. Ko danas jede, ajde stanite pred neku ovu brdu hranu. Žene su upropastile muškarce, teraju ih na Viagru. Slučajte, ko će da jede, dozvolite. Ko jede danas luk i beli luk, danas neće omladina da jede, dozvolite, a crni luk je poznato da je odličan za prirodni antibiotik. I još nešto. Telefonsko uključenje, izvolite, pitanje, budite brzi i koncizni, slušamo vas. Treba ići u crkvu. Neđo, čujemo telefonsko uključenje. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, brzo pričajte, brzo vas slušamo. Dobili Sabić Milunku. Koga tražite? Sabić Milunka, od Blaca. A jeste vi Milunka? Da. A, dobro, izvolite, dobili ste program Hepi Televizije. Ja bih htjela samo sa ovoga da porazgovaram za magije. Ako bih htjela da me odgovori. Evo, Neđa skida sve magije, sve magije. Magija postoji. Da čujemo, gospodin. Ja sam sve kare obišla, svugdje mi dobro, i šećer, i pritisak, i hvala Bogu, sve dobro. Ali nesrećica kad uđem u moje dvorište i u moju kuću, ja ne znam gdje se nalazim. Eto, to sam htjela da zamolim da mi kaže šta da radim. Neđo, da li je neko bacio magiju, neke čini na nju? Evo ovako, može se testirati jednostavan način. Da čujemo. Sami možete. Znači, te osobe koje su pod utjecajem te negativne energije. Ona ne zna gdje je žena. Samo malo. Imaju, bez obzira koje, imaju dupli glas. Snimite svoj glas, je li je hrapav, je li je piskav i ovo i ono. Kakvom si činjenica kad smo je čuli? A? Kakvom si činjenica kad smo je čuli? Bačena magija. Pa tu je kao da ima i hormonski poremećaj ili dosta konzumira cigarete. Ali ona kaže da gde god da ode i sve u redu, ali samo kad dođe u svoju kuću njoj je loše. Možda je ta kuća bila na groblju, možda je pod praga. Uzmite bogojavljansku vodu. Bogojavljanska voda i zavisnike od droge liječi. Kako? Sada treba se raditi. Jednostavno, 8 kapi u 2 deca vode. Dobro. Razumijete? Znači, pijete svako jutro. Ne možemo da negiramo prirodu što je od Boga. To nemojte. Nemojte se igrati sa... da đavo ulazi u vas. Znači, posvetite se crkvi. Ko vlada nama, đavo ili... Imate dvije energije. Imate Božju energiju i đavoliju. A sad kojom hoćete energiju da hranite? Pod kojim ste utječni? Ali žene mnoge više vole đavova nego ikoga. Pa znaš šta, neki put treba biti đavo da ga neko shvati. Ali to ne znači da je ta osoba loša ili to sve. Znači, imam, završio sam te... tradicije od Tibeta, egipatske magije, indijske, afričke. Zato sam najpriznatiji šaman u svijetu. Znači, poglavica sam svih vraćava planeta. Molim vas, Neđo, dok ne završimo, ostalo je malo vremena. Uvijek me zanima šta ste nam sve to doneli. Jel smem ja to da uzem, neće me začarati? Možeš slobodno, za nje ćeš odmah. Postoje, razumijete, nemojte negirati neke stvari. Zato služe Božji hramovi, odite tam, ne morate ići kod nikoga. Neđo, šta ja pokazujem za našim gledalcima? Za sterilitet. Zašto? Znači, izostaje ciklus, nervozna je, bilo te neke pojave što nisu normalne. Znači, sve što nije normalno... Pa dobro, žena je koja nije normalna može da zatrudni. Može, ali nije normalne pojave koje se dešavaju, a zdravi su svi što je kolega rekao. Doktore, znači, dešava se. Šta vi kažete ženi koja dolazi od nekog vraća i koja se vraća doktoru? Ja da vam kažem, ja se izvinjam, dragome Neđi, ali da vam kažem... Da li je Neđa efikasan ukoliko sam ne pripomogne u nekim delikatnim situacijama? Da vam kažem nešto, vidite, što se tiče prirodne medicine, moj pokojni otac se bavi istorijom medicine i znao sam čak, i bila je knjiga gde je sa profesorom Tucakovim napisao predgovor čuvenom Jovi Mijatoviću sa Romanije, koga sam lično poznavao, jedan od najpriznatijih travara i tako dalje. Prema tome, postoje trave, kao što evo danas postoje ispitivanja da maslačak pomaže u lečenju raka i tako dalje. Ima to institut u Austriji, radi, institut u Kanadi radi i tako dalje. Postoje prirodna medicina koja može da pripomogne. Međutim, treba se držati isključivo od tradicionalne medicine, naravno, dizati imunitet, pomagati. Nije strašno popiti ovaj čaj, dakle, iako se svi dožavaju... Može nešto da škodi, vidite, sve što... Ja ne znam sastav ti trava. Međutim, da vam kažem, ja znam sigurno jedan slučaj gde je devojka dobila u Moskvi savjet koja je rođena skoro čelava, 13 godina je živjela, dobila od jednog akademika prirodne medicine koji je čak leči Kirila, patrijarha. Evo, ja sam dobio sa njegovim blagoslovom lančić. Oca Germana, on je tražio da mu ja pomogne. On je sa jednom travom, kad se zove ranjenik ili Petrovac, on je, koja je vrlo inače otrovna, ako se uzima u velikim količinama, devojka je dobila kosu jer je majka za vreme trudnoće bila izložena radijaciji. Dakle, Postoje u prirodi, normalno, svi lekovi koje danas konvencionalna medicina stvara, počinju od onih hemijskih formula koje se nalaze u prirodnim. Da bi bilo to ujednačeno, da bi bila stalna koncentracija, zato je urađena hemija. Međutim, nikada ne može ni C vitamin, ni bilo šta koje mi uzimamo i u tabletama da bude onako efikasan kao recimo C vitamin koji ćete uzeti iz kupusa, koji ćete uzeti iz agruma i tako dalje. Sremuša, kiseovica, trava. Normalno, postoji limun, trava i tako dalje. Naravno, međutim, problem je u tome što su i te mnoge trave danas zagađene, prolaze autoputevi, prolaze putevi, pored gde ljudi beru, treba brati u prirodi i tako dalje, ali je činjenica... Treba najmanje 300 metara dalje od puta da ubereš... Ali je činjenica da ja ću uvek savjetovati svakome da uz konvencionalnu medicinu uzima i... E sad, šta ti misliš? Da li je rešenje da Neđa se umeša u tu? Ja sam njega vidio okruženog mnogim mladim ženama koje su izgubile veru u zvanične ginekologe, u endokrinologe. Jednako je muž nije bio dobar, onda može Neđa da pomogne. Ko ima problem sa momkom, sa mužem? Tu je Neđa jedini lek. Tako je, babin zub je fondač. Vrijesak, satureja i to bi... Znači, sve čajeve, pošto sam došla toga... Čekaj, kakav babin zub? Babin zub se zove jedna biljka koja utiče na potenciju. Razumiješ, na visokim planinama, mislim ono koji gore u Nišu ima i ima vrstanski čajče. Evo samo pitam doktore, jedno pitanje. Doktore, ako ste rekli da često puta se dogodi da neki problem zapravo nastaje iz glave, da je to zbog neke prevelike želje. Ako neka takva osoba dođe kod Neđe i Neđe, na primjer, uzme ovaj konjski rep i udari ovako po glavi i ona poveruje. Čekaj, se u redu. Čekaj, šta radiš ti sa ovim konjskim repom? Evo, konjski rep je na Katarini da pokaže. Ne mora na meni. Šta radite Neđe sad? Šta znači ovo? Nažalost, danas ima jako mnogo sujevernog naroda koji, zahvaljujući raznim televizijama, novinama, pojavljenju raznoraznih... Ne, mi želimo da pomognemo, ništa... Magova, vraćeva i tako dalje, veruje. I moje jedno mišljenje da ja sam uvijek za konvencionalnu... U crkvu, da vam kažem, u crkvu se ide, međutim, ovo što gledam, ovi što provode u molitvama i tako dalje, može zbog smirenja svoga, eventualno ako je visok kortizol kod nekoga usled uzbuđenja, padne kortizol i isto tako jedan od uzroka i neplodnosti povećan prolaktin, kortizol i tako dalje. Znači, blagostanje organizma i isto je jedno od važno. Međutim, da vam kažem, preterano, to je poznato u medicini, preterana želja za nečim čovjek izgori uvek u toj pretaranoj želji. Nije samo koliko želja. Dozvolite, koliko imate recimo slučajeva da neki muškarac poželi neku ženu sa velikom željom i kad dođe s njom on je impotenta. Ne može da se desi. To je preterana jednostavno, znači opterećenje, dozvolite. To je kao preterana... I ovo je pozitivna i negativna. Znači, imate... Neđo, vi kažete se to dvoje nismo spojili, a to nema veze sa... Znači, postoje simpatije i antipatije, je li tako? Znači, nekoga nikad ga nisi ni vidio, vidiš ga jednostavno, ne želiš ga u krugu. Tako i te energije. Znači, svi manipulišu. Kod mene kad dođu za sterilitet, evo one mlade žene koje ne obigravaju. Nema veze, ili starije ili mlade. Ja ne primam ako nije muž i žena. Da vidim, u paru ja i neću da primim. I onda da vidimo koje je on bolesti prebolio, koje je sve. Ne, primaš ti žene i nas samo. I bez muža, i bez ljubavnika. E sad, onda pravimo zajednički razgovor. Ja mu kažem, prebolio ste i te bolesti. Ili infekcije imate to. Je li ti je maternica pomaknuta, je li ti je želudac trunit, je li je, razumiješ me, i tako, je li su kukovi i to nije. Znači, prvo to sredimo pa idemo dalje. E sad, i onda idemo na liječenje. Prvo molitvama možeš... Vi poznate da kvarni zubi mogu da izazovu određene infekcije koje mogu da čak i srce i tako dalje. I da utiču na sterilitet, to smo čitali. Pa vidite da vam kažem nešto. U svakom slučaju, zdrav organizam je uvek taj koji je za sve. Znači, od rađanja do nadalje. Međutim, sigurno da razni agenci kojima smo izloženi, naročito muškarci danas, dugosedenje, laptopovi, tesne farmerke i sve ostalo, dovodi do smanjenih spermatozoida. Toplota, zna se da testisi na... Dakle, doktore, ajmo ovako, pošto smo stigli već i do kraja da negdje pokušamo da sumiramo. Vodimo računa o ishrani. Vodimo računa o svom duhovnom, psihičkom, fizičkom stanju i to postoji de facto problemi koji se moraju javiti, da kažemo, klasičnoj medicini, doktorima, ginekolozima, a opet sa druge strane, ako je to nešto psihički, to je na dnevnoj bazi, i ako dođemo kod Neđa kaže sad si dobro, mi poberujemo u to, to nije greh, nije loše, ne može da šteti. Ne, ja neću reći ako ne, izvinjam, neću reći, možete sami sebe testirati, uzmite ogledalo ispred sebe. Vidite, koncentrište se na to, vi ćete vašu energiju, aura, zato postoji aura, kod svetaca i sve ostalo. Znači, ako je negativna energija, osjećaš koji su simptomi na razdražljivost i sve ostalo. Koje, na primjer, uzmete neki dio, astralni dio erobe, djeluju na magiju, ne možeš donijeti, to je crna magija, ne možeš djelovati. Primaš žene i bez ljubavnika i bez muževa, primaš ih na samo. Pa primam, normalno da primam. I u tim situacijama... Pa imaju žene koje neće muškarca da živi s njim, a hoće, na primjer, da s njim ima djecu. Razumiješ? Znači, više nije, ne treba ženi muškarac da je maltretira, da je živio ono. Najbolje i najljepše što je Bog podario čovjeku je žena. Žena je žrtvenik svega. Znači, trebaš joj... Nemoj joj stvara stresu, pomozi joj tu i tu. Jer vi ste jedna duša, jedno tijelo, ako ćete... Razgovorili o sterilitetu, ipak ja mislim da deca trebaju da se rađaju u porodicama i da je porodica, dete treba da zna i oca i majku. Danas treba da se potrudi da se živi u jednoj skladnoj, harmoničnoj porodici. Nažalost, ovo što ste još jednu stvar pitali, danas žene sve kasnije rađaju, biološki sat je taj koji je neumitan, jer i nauka ide i time da danas je postala moda da mlade devojke zaleđuju svoje jajne ćelije čekajući neko bolje vreme kada napreduju sa svojim statusom i tako dalje, ali ipak da vam kaže, majka sa 38 i 40 godina i plod koji ona ima u sebi je jedan je kvalitet devojka sa 20. Hvala puno, nastavljamo dalje. Moramo nastavljamo dalje. Ne možete dobrodošli ovdje, mi ćemo pričati. Evo, čajevi pitače. Podijelit ću u svakoj republiki čaj jedan i nek vide rezultat. Besplatno, nek se javi vama u redakciju, imate 8 čajeva, vi podijelite ko moći. Tako je. Ovo je jedna ozbiljna tema i vi se mogli da nađemo jednoga dana u jednoj ozbiljnoj, lepoj emisiji koja će... Možemo i kao lekari pričati, a možemo i ovako... Ja pričam samo kao lekar, čovjek koji 45 godina se bavi svojim poslom koji je podario na 1000 beba i dan danas imaju žene koje su posle 10-15 godina, zahvaljujući mom znanju, ostale trudne i porodile. A da ne govorimo koliko je žena za trudnevo zahvaljujući Neđi. Ne, završavamo. Gde nijedan lekar nije mogao da pomogne.